Program Fragmenti 57. bijenala u Veneciji odnosi se na snimljenu video dokumentaciju tijekom otvorenja ovogodišnjeg bijenala u Veneciji. Bijenal u Veneciji je najveća svjetska umjetnička izložba koja okuplja umjetnike iz cijelog svijeta na više lokacija u Veneciji, od kojih su najznačajniji Giardini i Arsenali. Ovogodišnji bijenale osmislila je francuska kustosica Christine Massel pod nazivom Viva Arte Viva i predstavlja način da umjetnici iskažu svoje viđenje trenutnog stanja u svijetu. Wow, kako se predobro. Давай, ты тогда мне напиши. Вот Фрайди. Давай, пиши. Павильонный рад. You can keep it if you want. Si on leur fait la photo et qu'on voit, Mislim, nevjerovatno kad pogledam, a ovo su ti kolutovi koje kao kad gledaš sa strane vidiš američku zastavu. A kad gledaš ovako kolutovi, tako neke